O, Kriste, blagosinjamo Tvoju riječ. Hvala Ti, Isuse. Hvala Ti za Tvoju riječ. Hvala Ti za Tvoju riječ. Hvala Ti za Tvoju riječ. Hvala Ti što Tvoja riječ nije ljudska. Ona je božanska, ona je nadahnuta svetim duhom. Svaka riječ koja izađe iz Tvojih usta je vrijednija od, od najvrijednije kruha, kojeg jedemo, za koji radimo, privređujemo. Tvoja riječ je iznad svega, Bože. Tvoja riječ hrani naš duh, dušu i tijelo. Tvoja riječ nas ispunjava, tvoja riječ nas mijenja. Blagosiljamo tvoju riječ ovog jutra. Molimo za otvoreno uho, Bože. Molimo za obrezano uho, da, da. da dok Duh Sveti bude govorio i puha ovog jutra, da svaku uhvati onaj, onaj dio, onaj dio poruke koji je za njega ključan. Blagosiljamo te, Oče. Hvala ti za milost tvoju. Neka riječ tvoja daždi poput kiše ovog jutra. Kao rosa i kao kiša i kao pljusak koji su s ovom imenu. Amen. Uh, Đurić, mogu vašu Bibliju posuditi? Hvala. Ups, skoro je pala. Rekla mi je nerado. Inače, mi smo toliko ljubomorni na svoje Biblije da nikad jednom drugom ne posuđujemo Bibliju. Ona ima svoje, ja svoje. Ali, pošto su moje u raspadu, ovaj prijevod, sve moje Biblije su u totalnom raspadu, njene još nisu. Ali bit će, kad ih ja počnem koristiti. Amen. Znači, samo malo, dajte mi sekundu. vjerujem da će ovo biti jako dobra riječ Božja. Ne, uopće nemam pojma gdje sam ja. Evo, sad znam gdje sam. Tako je, tu smo. Evo ga, odlično. Dakle, izreke 24.16. Kaže ovako. Padne li pravednik i sedam puta? On ponovo ustaje, dok će bezbožnici propasti. Hoćemo svi zajedno ponoviti ovu snažnu proklamaciju, može. Ajde za zanom. Padne li pravednik i sedam puta. On ponovo ustaje. Dok će bezbožnici propasti. Ovo je tako dobro zvučalo da ćemo ponoviti. Može još jednom. Padne li pravednik i sedam puta on ponovo ustaje. Dok će bezbožnici propasti. Bravo. Upravo ste sami sebi prorokovali u život. I nastavite tako. Amen. To se traži. To se traži. Kada padneš, ustani. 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 To se traži od nas. Nastavite tako prorokovati. Ustani u Isusovom imenu. Ustani čovječe Božji, ženo Božja. Ustani, ustani, ustani. U jednoj od svojih pjesama, uh, vi koji ste stari, u jednom od svojih pjesama Jovan Jovanović kaže ovako. Ako si pao, ču, slušta, ako si pao, nemoj se ukaljati. Ako si se ukaljao, nemoj se valjati. Još jednom. Ako si pao, nemoj se ukaljati. Ako si se ukaljao, nemoj se valjati. Pa šta da radi? Pa Kako šta da radiš? Pa ustani! Ustani! Amen! Ustani, budi Eustahije, Brzić. Ustani brzo i nastavi hodati. Ustani ponovo i ponovo. To je mudrost. To je mudrost koju nam, koju nam pismo otkriva. Ustati ponovo. Padne li pravednik i sedam puta, on šta? Ponovo ustaje. Amen! dok će bezbožnici zar zaronimo malo dublje ovu mudrost, padne li pravednik, prije svega dobro je znati da veznik li kao tipa Bruce Lee, uopće ne postoji u izvornom tekstu. Padne li pravednik, čuj njega, padne li pravednik, pa naravno da padne. Svi mi vrlo često padamo, nema tu padne li, naravno da pada. A tu nije kraj priče, svi često padamo. Ono što mi ne znamo u ovom tekstu je na, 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 na koga se Salomon točno referira kad govori o pravedniku, tko je taj pravednik? Postoje nagađanja, postoje špekulacije. primjer da li Salomon govori općenito o pravedniku? Jer svako ko je pravedan ako padne ustaće. Da li Salomon možda govori o sebi kao pravedniku? To bi donekle imalo smisla, ali samo donekle, budući da Salomon nije baš slavno završio na njegovom dosjeu piše jao pao. Jao, ali je ovaj pao. Ej, strašno. Ili možda Salomon govori o nekom drugom pravedniku koga je osobno poznavao, je, imao je uvid u njegov život, pomno ga je analizirao, izvoje zaključke i na temelju tih zaključaka nama danas otkriva Božju slavnu mudrost. Ja vjerujem da je ovdje upravo to slučaj. Vjerujem da Salomon ovdje govori o svom ocu Davidu, da se referira na svog oca Davida, što više uvjeren sam u to iz tri razloga. Reći vam koji su to razlogi. Prvi razlog je Salomon je jako dobro poznavao Davidov život. poznavao ga u detalje, znao je sve njegove padove i sva njegova ustajanja. Druga stvar, Salomon je bio inspiriran Davidom. A ko ne bi? David je bio svećenik, prorok i kralj. Bog je mesijanski tron nazvao po Davidu, Davidov tron. Zamisli da Bog svoj vječni tron nazove po tvom tati. Kako bi to bila inspiracija? Tata! E, po mom tati su nazvali kafanu, po mom tati su nazvali ne znam, ko zna šta. Ali po Davidu je Bog nazvao svoj vječni tron. Halo, pa taj, taj tata je bio živa inspiracija. I na koncu Salomon je znao šta? Da je David bio pravedan, da ga je Bog pomazao i da je bio čovjek po Božjem srcu. To je, je Salomon znao. Vratimo se sad na Izrake 24.16. Padne li pravednik i sedam puta, ja govorim sad kao da sam Salomon, padne li pravednik i sedam puta kao što je moj otac David pao, on će ponovo ustati kao što je moj otac David ponovo ustao. A bezbožnici će propasti. Wow, kakva nada za pravednika. Uh, David je model pravednika koji nam ovdje pozira. Proću na brzinu kroz sedam Davidovih padova. Može. Neću vam puno govoriti o njima jer ima ovdje religioznih ljudi. Mogli bi nekako reći, ja više nikad neću čitati o Davidu. David je bio veliki čovjek, čovjek po Božjem srcu, ali je imao tako, tako mračne sezone u svom životu. Jako mračne. On. Mislim da niko od nas neće biti toliko nagažen da ima baš tako mračne sezone, ali niko od nas u tom smislu nije kralj. U tom smislu jesmo kraljevi u duhu, u Kristu, na, na, to ćemo doći. Dakle, sedam Davidovih padova, jeste spremni da prođe na brzinu kroz njih? Spremni, niste spremni? Jesmo, ok. Prvi Davidov pad je pasivnost. Pasivno srce ili pasivan duh. To je duh koji je ljen za Boga. To je duh koji, kojim Božje stvari više nisu na prvom mjestu. To je duh kojim su Božje stvari postale dosadne. To je duh koji je neaktivan, koji ništa ne vrši, nigdje ne ide, ništa ne ostvaruje, ništa ne postiže. Pasivnost, pasivan duh ili ljeni duh i tako dalje. Druga Samuelova 11.1. Čitam. U vrijeme kada kraljevi izlaze u rat, David je ostao u svom dvorcu. Komforna zona. Svi znate što je komforna zona, jel tako. Ostao je u svojoj palači, i to ga je pretvorilo u palačinku da da, da, da. to je polusmiješno palača će te pretvoriti u palačinku ali ja nemam svoju palaču Ohoho, imaš ti imaš imaš ih više na primjer jedna od tvojih palača je dnevni boravak pivo na stolu i omiljena serija na TV-u. ili utakmica to je samo jedno od tvojih palača imaš ih ti više prijatelje. Imaš ih ti više. U vrijeme kad kraljevi izlaze u rat, a šta je bio David? Poštar. Bio je kralj. Bio je kralj. I ti si kralj. Isus je kralj kraljeva, ti si kralj. Amen. U vrijeme kad kraljevi izlaze u rat, pa vrijeme ti je da izađeš u svoj rat. Vrijeme ti je da izađeš u svoju borbu. Vrijeme ti je da izađeš u svoju bitku u kojoj si pozvan. Vrijeme ti je da izađeš u poslanje u koje te Bog poslo. Da ga vršiš. Vrijeme ti da uđeš u svoj proboj, u osvajanje, u pobjedu, što god. Koga čekaš? U vrijeme kad kraljevi izlaze u rat, David je osto doma. Ma ne da mi se ratovate, e, želim uživati, ajde, ću. idite vi, ajte vi, vama, idite, meni je ovdje super, ej. baš ono ekstra mi je ovdje, baš želim biti tu, a vi idite u rat. Vi koji imate kemijsku ili zapisujete, vi ste pametni od onih koji samo slušaju. Mislim, to je mudrost, ok. Onda zapišite si ovo, u komfornoj zoni postajemo ranjivi. U konfornoj zoni izlažemo sebe đavlu. U konfornoj zoni dajemo mjesta đavlu, kako god hoćete. Čitam drugi stih. Druga samo 11. drugi stih. Pazite sad ovo. Znači, u vrijeme kad kraljevi izlaze u rat, David je ostao doma. Sljedeći stih. Jednog dana, to je svaki onaj dan kad nisi tamo gdje Bog želi da budeš. To je taj jedan dan. Okej. Okay. Kad nismo u ratu, je tako, nego smo u palači, palačinkarimo se. Ok, jednog dana predveče, pred sam, hebrijski tekst kaže, pred sam zalazak sunca. Znači, pred sam zalazak sunca, David je ustao iz svog kreveta i šetao po krovu svoje palače. Primijetite ovo. Kad je David ustao iz svog kreveta? Predveče. Znači da je cijeli dan ležao. Ej, izležavao se čovjek, ima se, može se. Zatim je ustao i šeto po krovu. Kušte vi ovdje ovu stvar. Život u konfornoj zoni jako brzo postaje dosadan. Više ti nije dobro u palači, sad moraš se popes na krov i šetat. Nevjerojatno. Pa što ti nije dovoljno dobro unutra. Leži, izdežavaj se, vrti se, ko oni, vrata na onim. Tako je. Na čemu god niste te čuo, ali u pravu si. Haleluja. Škripi, škripi, vrti se po krevetu. Nije ti to dosta. Jer ti je do... život u konfornoj zoni je dosadan, ljudi. Slušajte, to je dosadan život. Odmah ideš na krov i šeta. Hebrejska riječ za šetati ovdje podrazumijeva naglu promjenu pokreta. Tako zvano cik-cak kretanje. Napred, natrag, ljevo, desno. Ko ovako šeta? Onaj ko je napet i onaj kome je duša nemirna. On tako šeta po krovu svoje palače. Ne zna šta bi sa sobom. Sa Ludi u sebi. Ludi u sebi. Ma ne da mi se ću Ja ću ostati tu. I onda si lud. I onda šetaš gore, dole, ljevo, desno. Ne znaš di bi sa sobom. Okay. Što si nemira? Kad god nismo tamo gdje Bog želi da budemo, u nama bujaju nezadovoljstva. U nama bujaju neuroze. Izbijaju sve moguće i nemoguće slabosti. Testirajte sami sebe. Jeste li tamo gdje Bog želi da budete? Evo, pitajte sami sebe. Ako niste, ovo su vam neki od najčešćih simptoma. Što više spavate, što se više pokušavate odmore, to ste umorniji. Ako vas to muči, onda znajte da niste tamo gdje Bog želi da budete. 100%. Što više jedete, to ste gladniji što se više ispunjavate s bilo čim to ste prazniji kad niste tamo gdje bog želi da budete što više ulažete u nešto investirate u nešto to imate manje uspjeha što više radite manje se uspijete pokriti u svojim potrebama što više nastojite riješiti svoje životne probleme to ih više imate riješite jedan pojavi se novih deset što više nastojite spasiti stvari u svom životu u svom braku bilo čemu to ih više gubite. Ludi ste. I onda započinje tuželjka. Gdje si Bože? Zašto Bože? Dokle Bože? Šta je ovo Bože? Ajmo stati na loptu. Otvorite svoje oči. Otvorite, trepnite barem jednom svi. Trepnite samo da se, da se oči otvore. Tko ne izlazi u Božje ratove, ostaje zarobljen u svojim ratovima. A to su ratovi s vjetrenjačama. E, volite ratovat protiv svojih vjetrenjača. O oh, ma koji su to, pa to je Don Quixote, to su gluposti, to su bajke, mi ratujemo, pa to su neuroze. Molite daj molite za mene da, da me Boga oslobodi od mojih neuroze, koje neuroze? Dva šamara, gubi se van, idi u ratu koju te Bog pozvao di bježiš. Znate šta su neuroze, zamjene za pravu patnju. Na primjer, ja ću da samo prije, već sam to govorio, ali ljudi to zaboravaju. Jedan klasičan naj, ono, banalni primjer neuroze, bolite zub bolite zub, idi kod zubara. Ali tamo on ima bušilicu, da? Onda će ja ostati doma, pa ću staviti u zub. Onda će početi bolit, boli, boli. onda će popit pola litre rakije, pa ću još nadodat tome tablete. Pa ću onda još, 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 pa ću sa ovakvom vilicom hodati okolo, boli zariknut, ali neću paziti ne idem kod zubara ločem stavljam u taj zub sve živo i ne znam, one recepte od pokojne bake ono stavi smokvu unutra guraš šta sve ne šta je unutra svašta stavljaš unutra na kraju ti se upali drugi zub na kraju cijela čeljust ovo ono znaš koji je problem idi kod zubara to je, to je problem idi kod zubara neuroze su ludilo u stvari. Ti si kralj. Amen. Vrijeme ti da izađeš u svoj rat. Ljudi me pitaju kada će biti duhovna obnova. Iskreno. Šta će ti duhovna obnova? Ti bi išao na duhovnu obnovu da nastaviš živjeti svoj pasivan život. Pa ne treba ti duhovna obnova. Hoćeš duhovnu obnovu. Izađi u rat u koji si pozvan i Bog će te duhovno obnoviti. Jer kad god si tamo gdje Bog želi da budeš, ti si obnovljena osoba. Amen. Čim bježeš, pun si neuroza, pun si slabosti i tako dalje. Zapamtite, ovo sad je druga, idemo na drugi Davidov pad je požuda. Koja požuda? Slušajte mi sad, nema požude da nije upao u pasivnost. Ok, požuda je, ali to je plod plot pa pasivnosti. Ostaću doma, ne da mi se ću rat. I onda, sad ćete vidjeti koji sve padovi slijede. Ko što imaš slijed jela kad si na vjenčanju, tako imaš slijed padova. Pad za padom, ono samo se služi u životu. Ajmo dalje, požuda, mračno i požudno srce druga samolova iz dva Kaže ovako, jednog dana predveče, usta davica svoje postelje, prošeta se po krovu svoje palače. Cik cak. da se gore dole brzo. Opazi s krova ženu gdje se kupa, ma nemoj. Super. Znači ono. Opa. Da ne? Ja ne? zna Opazi skrova ženu gdje se kupa. Ta žena bijaše izvanredno lijepa. Besposlen um je đavolje igralište. Besposlen um je đavolje igralište. Želim da to zapamtite. Okej. Okay. Da je David bio tamo gdje je trebao biti, nikad se ne bi našao tu gdje definitivno nikad nije trebao biti. I nikad se ne bi dogodilo ono što se dogodilo da je, ali nije. Nije. Eto, tako i mi neki put. Da jesmo, ali nismo i onda na kraju deset to... I tako dalje. Treći stih. Pa David se propitao za tu ženu. Znači, to nije dovoljno sad, nego idemo se raspitati tko je ona. Pa to ti je bet šeba. Čiji Elijamova i žena Urije Hetita. NATO David posla glasnika da je dovedu k njemu. Uh, Elijam, otac od Bet -šebe, ako niste znali, je jedan od Davidovih 30 junaka. Znači, David imao 30 junaka. Pazite, on imao vojsko od tisuća ljudi. Sad zamislite izdvojiti 30 najboljih ratnika. Ono, pošalješ Elijama negdje, pošalješ ga u Ukrajinu, sutra gotov rat, nema više rata. Rusi pobjegli iz Ukrajine. Šta je bilo? Neki Elijam je došao. Cip plud sto na sad. Ubija divove, ne boji se nikoga. Bože pomazanje ne ratnih ratnik sto na sad. Urija Hetit, muž od Bečebe, isto jedan od Davidovih junaka. Slušajte ovo, jer mislite da je to spriječilo i zaustavilo Davida u njegovoj požudi? Ma kakvi? Ljudi, požuda je vrlo strman izbrdica. Jednom kad se posklizneš, jako teško se zaustaviti. A gdje je sve počelo? Spasivnim srcem. Ah. Duh koji je neaktivan za Boga. Duh koji nešto drugo stavi ispred Boga. Bilo šta. Katastrofa. Sad čitamo, završavamo ovaj dio samo kratko. David, nije to dovoljno. Poslo glasnika da, da dovedu Betšebu k njemu. Kad je došla k njemu, on je lego s njom. Zatim se ona vratila svoj kući. Znači, Došla je k njemu, imali su seksualni odnos, ona se vratila kući i David je mislio, wow, super, taman sam lijepo se ispraznio i napunio u isto vrijeme. I odjedan put stiže poruka. Bačeba ti šalje poruku da je trudna. Ups. Ajoj, Bože, šta ćemo sad? Treći Davidov pad je skrivanje. Tada David posla poruku Joabu, pošalji meni Uriju Hetita. Joab posla Uriju ka Davidu. Uh, treći Davidov pad je skrivanje. David je nastojao sakriti svoj grijeh umjesto da ga ispovjedi i primi milost. Znate ono izreke 28.13, koji ispovjeda svoje grijehe i odriče ih se, nalazi milost. Uh, slobodan prijevod mi se više sviđa. Kaže, koji ispovjeda svoje grijehe i odriče ih se, poljubit će ga milost. Poljubit ćete milost. Zavis da milost poljubi. A ko ih sakriva, neće uspjeti. Zašto neće uspjeti onaj ko sakriva svoje grijehe? Pa zato što te sakrivanje gura u još dublju tamu koja se zove pretvaranje. A u pretvaranju postaješ dvoličan. To je sotonska vrsta života. Bit dvoličan. Jedno lice prekazuješ pred ljudima, a drugo lice sakrivaš ispred tih istih ljudi. To je dvoličnost. Džavo se pretvara da je anđel svjetla. Šta ne? Kad se počnemo pretvarati, mi smo nalik na džavla, a ne na Isusa. Tako se David pretvarao pred Urijom Hetitom. Ja ću sad od 7. do 25. stiha neću čitati, ali evo čisto da ono na neki način na brzinu ovaj, napravim nekakvu ovaj, kraću verziju toga. Urija Hetit dolazi k Davidu. E, dragi moj, Urija, kako si? Jesi dobro? Kako vojska? Napreduješ šta? Kako Joab? Joab je bio zapovjednik vojske. Sve ok. Kako ti je mama, tata? Kako ova tetka tamo iz Mrduše donje? Dobro. Je, super je. O, bravo, baš mi je drago. A slušaj sad, ej. Ajde sad, odi doma. Lijepo se odmori kod čovjeko. Peri svoje noge. Ti si moj ratnik. Lezi sa svojom ženom. Obavezno. I uživaj. Šta mi se, zašto mu je rekao da legne sa svojom ženom? A, koja lukavost. Jer ako Urija Hetit legne sa svojom ženom, onda će moći reći da je Bat Šeba bila trudna, da je zatrudnila sa Urijom Hetitom. Pošto on nije otišao kući i legao sa svojom ženom, David je ostao na ledu. Ostao je izložen. Ostao je u sferi, ono, alarm. Šta da radim, Bože moj? Kako da se pokrijem? Kako da se sakrijem? Kako da prikrijem to što sam napravio? tako dalje, tako bliže. Ne, ne, čekaj, stani malo, gdje ćeš ti, Đuriću? Smiri se malo. Aha, da. Dva put ga je poslao doma. S tim da ga je drugi put dobro narolio vinom. Napio ga je vinom i rekao, aj sad idi. Jurija ode i opet legne ispred njegovih vrata i nema šanse da ide. O, čoveče, zašto? Zato što je Urija bio pravi pravcati heroj. Bio vojskovođa hrabar. Ne samo to, bio je vojničina iznad svega, domoljub koji se bojao Boga. The patriot, znaš ono, the patriot. Čujte šta je odgovorio Davidu. Složite vi riječi koje je Uri odgovorio Davidu. Kako ja mogu otići doma, jesti, piti i spavati sa svojom ženom dok su kovčeg Boži i sinovi Izraelovi pod šatorima na bojnom polju? Nema šanse! dok su oni na bojnom polju da ja uživam doma sa ženom. Nema šanse. Kakav lik je, nevjerojatno. Nakon što je iscrpio sve opcije, David se našao u slijepoj ulici. Šta je slijepa ulica? To je ulica bez izlaza. I kad uđeš u slijepu ulicu, ona te osljepljuje. Šta ne? Postaješ slijepac. David se pretvorio u Kajina, ubojicu svog brata. Sutra dan je napisao pismo, posluga Jobu i rekao mu je ovako. Stavi Uriju Hetita u prve bojne redove, pazi da bude tamo gdje je bitka najžešća i nek pogine. Čovjek po Božjem srcu. Haleluja. Super. A Boga samo čeka. E, moj Davide. E, moj Davide. Di si ti zabudalio? I opet se vraćam. Gdje je sve počelo? Ne da mi se ići u moj rat, u ratu koji sam pozvan. Ne da mi se vršiti moje poslanje. O, želim si uživati. Želim... A uživaj si u ratu koji te Bog pozva. To ti je uživanje. Šta ne? To je pravo uživanje vršiti poslanje u koje te Bog poda. To ti je najveće uživanje. E, ok, znači, stavi ga tamo gdje je bitka najžešća, nek pogine. Taman kad pomisliš da se, da, da se dotaknulo dno, znači da se dosegnulo dno, otkriješ da postoji još dublje dno. Šta ne u životu? Jeste ikad došli u životu i rekli ovo je dno dna. Da bi za mjesec dana otkrili da postoji još dublje dno od toga. A nema to, Naše dno je dno bez dna. Mi možemo biti gori i kad smo najgori, zapamtite, može biti još gori od toga. Kad je on je tip 38 godina ležo uzet. 38, pa to je katastrofa, 38 godina ležiš uzet. Isus ga digne i kaže, opazite se, što god gore ne dogodi. Šta može biti gore od ovoga? Prijatelju, pazi, pazi, može biti puno gore od ovoga. Ok. Znači, David je osmislio, organizirao i naredio urino ubojstvo. Ubiću tebe kako bi spasio sebe. Osudit ću tebe kako bi opravdao sebe. Šta ne? Napašću tebe kako bi zaštitio sebe. Četvrti Davidov pad je projiciranje. Općenito projiciranje je stanje ludila u kojem čovjek ne traži pomoć da bi riješio svoj problem, nego šta traži? Traži neprijatelja da bi se olakšao savjest. Ok, sad ćemo doći do toga. Šta to znači? Stalno se gubim. Gdje smo stali? Bože moj. Da. Traži nepritelja. Trebamo drama i histerija. To je ozbiljan poremećaj. Razumite o čemu govorimo. Šta je projiciranje? Projiciranje je kad ja moj vlastiti grijeh progonim i osuđujem u nekom drugom koji je slabiji od mene. Ja mogu doći sad, recimo, kod, kod nje, recimo, ona je neka starica, skromna, sve, a ja imam problem, ja sam pohotan, pohlepan. Pohlepnice jedna! Ljudi gledaju kako pohlepnica, pa žena je super, mislim skromna, pone. Pohlepnice! Ti si pohlepnica! I makneš se. Svima je jasno ko je ovdje pohlepan. Šta ne? To, ali zašto bi se ja suočavao s grijehom u sebi kad ga mogu projicirati na tebe i, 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 i ono, Kalašnjikovi po tebi, rata tata, prokletniče, škrtico, većina tih stvari kad čujete, znajte da taj koji to govori je upravo takva osoba, koja to projicira na drugoga. Ok, čisto da znate o kakvom ludilo se radi. David je zbog nagomilane tame koje ga je zjedala u duši tražio nekoga u koga bi, bi mogao napast, koga bi upravo prstom. Naš ono? Daj mi nekog da ga smažem. Jesam lud u sebi. Bio je gotov. Na rubu provalije. Ali Bog ga je radi svoje ljubavi i vjernosti odlučio spasiti. Bio je gotov, ali ga je Bog odlučio spasiti radi svoje vjernosti i svoje ljubavi. Kako ga je Bog odlučio spasiti? Poslu mu je Natana u život. Da li neko zna što znači ime Natan? Dar Boži. Spasenje je dar. Kao što je Bog poslao Natana u Davidov život, tako je Bog otac isti poslo Isusa u naš život koji je Natan. Boži dar koji nam je donio spasenje. Spasenje je dar. Hej. Natan je bio pravi pravcati genijalac, vrhunski psiholog, ribar ljudi. Iskoristio je Davidovo bolesno stanje kako bi ga susrao s istinom i oslobodio za pokajanje. Pazite kako je koji je to psiholog bio taj Natan? Prorok je, svaki prorok je dobar psiholog. Biti ne zato što je nužno on dobar psiholog, nego je to pomazanje, pozna čovjekovu dušu. Šta je David tražio? Tražio je neprijatelja. Bio je lud u sebi. Mi... Ti šta tu sjediš sad? Recimo, ono. Lud Hej. Da, Natan je znao u kakvom je David stanju i podmetnuo mu je priču o lažnom neprijatelju na koju se David upecao. Vau. Wow. Ko se ne bi upecao kad se lud. Ali vam ovo želim pročitati, ovo je baš super. 11. pogled, idemo na 12. stih, kaže, kaže ovako, ne, da, 12. 12. pogled, pardon. David je došao, Natan je došao Davidu i rekao mu, ej, slušaj ovo šta se desilo, u tu jednom gradu živjela su dva čovjeka, jedan bogat, drugi siromašan. Bogat je imao toliko ovaca i goveda u obilju, a ovaj siromah nije imao ništa osim jedne jedine, jedine ovčice koju si je bio kupio. Hranio ju je, ona je rasla kraj njega s njegovom djecom, jela je od njegovog zalogaja, pila iz njegove čaše, spavala je na njegovom krilu, bila mu je kao kći. I došao je neki putnik ka tom bogatom čovjeku, a njemu je bilo žao uzeti od svojih ovaca i goveda kojih imao na tisuće, da zgotovi gostu, on je ukro ovčicu siromaha i zgotovio je za svog gosta. Tada je David plano žestokim gnjevom. David je pukao. Ko je taj? Ovako budalo još nisam sreo život. životu. Ko je taj zločinar? Ko je taj? Natane, daj mi adresu. Brzo, di živi taj? Ko je taj? Kako se zove? Kako se zove? Ko je taj čovjek? Ko je taj čovjek? Natan se okrene. Stano želi znat ko je taj čovjek. Ma ko je taj čovjek? Ti si taj čovjek. Ajme. Znaš kad te ono... Boha, wow! Kad te zasjeće. Dobro. Ti si taj čovjek, prijatelju. David se slomio. David suočio ga je s istinom. David se pokajao. I Bog mu je dao novi legitimni početak. Nema novog legitimnog početka, da vam kažem bez suočavanja s istinom i bez pokajanja. Ma slušajte, danas ja, ja, to razumijem. Postoje proroci bez onog drugog R, poroci. Pa vam dođu, Bog ima novi život za tebe, a iza si ostavio 500 skandala. Prijatelju, ti možeš, recimo, ako se ja svađam s mojom ženom sad pet godina, stalno se svađamo. I odjednom dođe neka nova žena u moj život. I ja odim s, moj, s tom drugom ženom. Ja ću biti radostan. Prvi godinu dana. Znači, ali ja osjećam radost. Ja osjećam... Naravno, prvi godinu A šta će biti nakon godinu dana? Pa ti miš pobjeći od onog što si napravio. Pa to ne ide. Ti se moraš suočiti sa istinom, onda se pokajati za to što si napravio. Bog kaže, evo ti sad novi legitimni početak koji ja blagosiljam. Ja te blagosiljam. Tako je Bog dao Davidu novi početak jer ga je suočio s istinom i David se pokajao. ok. Bez toga nema novog početka, zaboravite što god vam neko kaže, antikrist. To odgovorno tvrdim sada. Znači, idemo dalje peti davidov pad je grijeh propusta ovo je jedna malo druga priča david je propustio disciplinirati svog prvenca svog sina amnona koji je silovao neku ženu bilo je tu svega i svačega znate kako u kraljevstvu imate svega danas se to zataškava nekad se to sve davalo u javnost znači ništa nije sakriveno što se dogodilo sve se to događa u drugim kraljevstvima da ne mislite samo oni skrivaju ali ovdje se ništa nije skrivalo david je bio davidova Loza je bila 300 godina na kraljevskoj poziciji, imali su pristup arhivima koji se zovu ljetopisi. Znači, neko je mogao doći u, te, u tu arhivu i izbrisati ovo što je David napravio. Mi danas ne bi imali pojma da se ovo desilo. Ni. Ali ne možeš to. Šta se desilo? Desilo se. To je to. Gotovo. I sad mi možemo reći, čovječe, kako je on pao. Uf. Ono, daj tebi nadu ako padneš da stvarno se možeš što s istinom pokajati i da ti Bog može dati novi početak i tako dalje. Znači, propustio je disciplinirati svog sina. Pazi, on silovo tamo svoju neku polu sestru. Ništa, onda ne bi žalosti tog sina. Ajde, šuti. Nastale su nove pobune, nova obojstva. stradao je Ahitofar. Strado je taj njegov sin Amnon. Strado je, je Apšalom. Svi su stradali. Isto, recimo, svećenik Eli u prvoj samolovu je propustio disciplinirati svoja dva sina, Hofnija i Pinhasa. Isto, dopustio da rade šta god su htjeli. Na kraju su oni poginuli, on je poginuo, čitav Izrael je stradao, zato što je Kovčeg Bože bio otet, ali da ne ulazimo sad u to. Šesti Davidov pad. Odgajajte djecu u pobožnosti. Šta ne? Šta nije to milost da odgajamo djecu u pobožnosti? Znate kad Isus kaže jednog dana djeca će ustajati na roditelje i izdavati ih. Kako? kakva će to biti djeca koja će ustat na tebe i izdavat te? To će biti bezbožna djeca, ono koju nisi odgajao po božnosti. Nego, govorim, tete, mali, moj je mali super, mali demon. Ko je super čovječe? Tresi to dva put pogusi i odgaje to dijete čovječe. Pa najuzbiljnije. Ja sam vidio, djete dolazi, urla, psuje. Pa ti ti to mom starom, ej. Pa ti bi, ono, tek što ti raz zubi, već bi ostao bez njih. Šta, šta je s tobom? To nema šanse da bi se to toleriralo. Tras, tras, bum, tres, da viš kako se dovedeš u red. Sve, sve ti posloži. Ono što bi rekli ovi hinduisti čakre imaju. Kad ti tresneš na marčinu, sve se posloži. I ne treba ti psiholog, ni razgovor kod pedagoga, ništa. Trus, da, tata, i to ti je to. Možda bijem, neću, tata, i tako, evo. Hoće biti dobar, naravno, tata. Šesti Davidov pad nevjera. Druga salma 24, umjesto da svoju sigurnost traži u Bogu, David je rekao, napravite popis stanovništva. U, tako me neka, neki strah me uhvati. Jesmo mi, jesmo mi, koliko nas ima uopće? da znači, ono na nogometnim utakmicama mislimo, koliko nas ima, koliko nas ima. I onda kad koliko nas ima, to nam daje sigurnost. Da, a svi smo mi podložni tome, niko ne voli osjećaj ugroze, nezaštićenosti, ali upadnemo u tu fazu. I onda, znaš ono, Uh, koliko imamo mi na računu? Nemamo ništa. Ništa, ajme majko mi na... ono, Mama, imaš ti šta? Je tebi ostalo šta od pokojne mame? Od... Ono, želiš se osigurati sa svim šta imaš? Šta ne? Napravi popis ti stano ništa pa da mi to vidimo itd. i tako dalje. I zbog toga je David stradao. To je bio pan. Bog je rekao, možeš si izabrati sada. Tri zla da te pogode ovdje. I David je zabrao ono da upadne u ruke Božje. Ti, ti, me kazni. E bolje da padnem u tvoje ruke nego u ruke ljudske. Kako je David bio mudar. Ej. Zato što je znao da u Bogu je milosrđe. Bog će te kazniti, pa će negdje reći stop jer te želi ispraviti, jer te želi podići. A čovjek se ne zna zaustaviti. On kad te kazni, on će te kazniti da te više nema. Je tako? To smo mi ljudi. To je ta naša glupa priča. Ok. Naša sigurnost je u vjeri. Mi vjerujemo u njegovo obećanje da nas Nikad neće ostaviti ni pošto zapustiti. I sedmi Davidov pad evo s njim smo gotovi, imamo baš još samo malo, je otuđenje. Prva Samuela 27. Otuđenje je duhovno i duševno stanje u kojoj padamo kad smo dugo vremena izloženi nekom pritisku. Jeste ikad bili izloženi pritisku? Niste, evo vidiš. Znači život vam je bajan i sjajan. Otuđimo se više, nismo svoji, nismo pri sebi, izvan sebe smo. Sveti Augustin je pisao o tome, vi koji ne znate. Kaže, Bože, ti si cijelo vrijeme bio u meni, a ja sam bio izvan sebe. Jeste li ikad bili izvan sebe? To je strašno stanje. David je bio godinama i godinama progonjen. Znači ono, vi, vi, puno vas čak i ovdje koji ste godinama ne znate. Znate da je, da je Šaul poslo 2000 profesionalnih, između 2000-3000 profesionalnih ubojica kojima je platio, ne da ratuju negdje tamo, platio im je keš, samo nađite Davida i ubite ga. To je godinama. Znači, taj, taj je išao iz pećine u pećinu, Godina na kraju se zasitio i rekao je ništa. Napuštam obećanu zemlju. Očejan, gotov. Idem u zemlju Filistejaca i otišao je u mjesto koje se zove siklag. Siklag. Znate šta znači siklag? Zgnječen. Siklag nije samo mjesto, siklag je i psihičko stanje. Kad si zgnječen, kad si zdrobljen, kad si smrvljen, kad moraš negdje otići i otuđen si od svega i zgnječen si u životu i, i tu se desilo nešto o čemu nemam sad vremena govoriti. David je služio pod jednim kraljem Akišom a, koji ima jako čudno ime i čudno značenje. Tu pokazuje se jedan odnos gdje je David htio impresionirati. Znate kad imate nekog tipa koji je jak u sebi, a zla je osoba i onda ga ti želiš impresionirati zločom kojom činiš da bi bio frajer u njegovim očima. Znači, znači, kad si klinac pa vidiš nekog odraslog i onda šte, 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 šta? Ono, hoćeš ispast frajer u njegovim očima. David se htio isfolirati u očima tog kralja, David je postao teški okrutnik i ubojica. Ne svog brata, nego šire populacije. Strašno. Totalno se izrodio u aj bog, ono, nešto sasvim drugo. I ovo je zanimljivo. Dok je bio u Siklagu, to je jedino mjesto na kojem David nije napisao niti jedan psalam. Jer ne mogu Božje pjesme teći kad si ti tamo gdje Bog ne želi da ti budeš. O, bio si progonjen, ali je pisao psalme. Bio si u pećini, pisao je psalama iz pećine. Ali kad si otišao tamo gdje Bog nikad nije htio da odeš, tamo nije napisao jedan psalm. To je znakovito. Ok, završili smo. S tim idemo sad na brzinu razotkrit misterij psalmanog proročanstva. Dio po dio, izreke 24.6. Padne li pravednik, on ponovo ustaje dok će bezbožnici propasti. Padne li pravednik? Ko je pravednik? Pravednik je svaki onaj koji je u Kristu Isusu. Ako si u Kristu onda si pravedan zbog Krista. Nisi više grešnik, otkupnja si od svojih grijeha. Drugo korinčanima pet Isus je na križu uzeo sve naše grijehe na sebe i postao grijehom kako bi mi postali pravedni njegovom pravednošću. Dakle, ti si pravednik koji jako često zgriješi, ali nisi više grešnik nego si pravednik. I kad god padneš, to ne mijenja tvoj status pred Bogom. I dalje si pravednik? koji izgriješi. I trebaš se pokajati. Ali si pravednik, u statusu si pravednik. Nisi više grešnik. Tako kad kaže, Bože, oprosti meni grešniku, ja to nikad ne kažem. Ja kažem, Bože, oprosti meni pravedniku. Teško sam zgriješio, ali oprosti meni pravedniku. Jer u Kristu ne možeš više biti grešnik. One koji je grešnik ne može stajati pred Božim licem, Razumite? Samo pravednik može stajati u Kristu. Dobro, ali sada ne ulazim u tu teologiju. Uh, uh, Padne, mijenja naš status pred Bogom, osim ako neko ne ostane u grijehu. A taj koji je ostao u grijehu, on nikad ni nije bio pravednik. Jer pravednik nikad neće ostati u grijehu. On će se uvijek pokajati i izaći iz grijeha. Samo grešnik ostaje u grijehu. Dalje, e, imamo dalje. Padne li pravedniki sedam puta? Za vas koji ne znate, sedam je najznačajniji broj u Bibliji. Najznačajniji. Spominje se 735 puta u Bibliji. Čisto usporedbe radi broj 3 se spominje 460 puta, broj 12 180 puta, a broj 7 735 puta. Najznačajniji broj u Bibliji. I evo šta a, on otkriva i što on označava. Moramo na brzinu proći kroz to. Prvo što nam otkriva? Odmah na samom početku Biblije a, u knjizi Postanka broj 7 nam otkriva proces stvaranja u fazama. Koliko dana stvaranja ima? sedam dana stvaran. Znači, radi se o projektu na kojem Bog radi sedam dana. Ti si taj projekt. To je obrazac. Ti si taj projekt. Bog u tebi stvara novog čovjeka. Bog u tebi oblikuje Krista. Pogodi šta su tvojih sedam dana, tvojih sedam dana su svi tvoji padovi i sva tvoja ustajanja. Svrha padanja i ustajanja dakle je da se u tebi oblikuje Krist. Novi čovjek koji je kao Krist. Da li jednog dana želiš postati kao krist? Ok, nemoj se zbuniti. Ti već jesi njegov, ali nisi još kao on. Jer to je razlika. Jedno je biti kristov, a drugo je biti kao on. Mi smo njegovi, ali još mnogi od nas nismo baš kao on. Je tako? To najbolje zna naša žena, naša djeca i tako dalje. A i svi anđeli na nebu. Okej. Okay. Ali ako želiš postati kao On, onda radi ovo. Kad padneš, ustani. Kad padneš, ustani. Kad padneš, ustani. Nemoj odustati jer si njegov. Kad padneš, ustani. Nastavi hodati naprijed. Ako želiš postati kao Krist, to nam otkriva broj sedam. Što označava broj sedam? Pročišćenje, odnosno posvećenje, savršenost i odmor. Kad je odmor? Sedmi dan, šabat. Okay. Pa ću evo samo kroz ove tri još proći. Pročišćenje. Kroz naše padove i ustajanja Bog te najprije pročišćava i posvećuje. Bez posvećenja niko, šta? Niko neće vidjeti gospodina, ok? Znači, nemoj se objeskraviti. A već sto put sam pao. Pa nema veze. Padni sto prvi. Ali ustani. Zapamtite ovo. Niti jedan pad nije fatalan za pravednika. Nije konačan za pravednika. Niti jedan pad. Recimo za Davida su milijardu puta rekli E sad je gotov stvarno. Gotovo. Nema šanse više. Malo sutra da vam kažem. David je pao i usto prvi put. David je pao i usto drugi put. David je pao i usto hiljaditi put. I svaki put kad bi pao i kad bi usto, postoje odlučniji, snažniji, zreliji, puniji, savršeniji i tako dalje. To je raz, rast, duhovni raz. Rast. Niste mislili da ćemo sjediti doma i moliti se, gospode, hvala ti. I tako ćemo duhovno rast. O Bože, evo ja tako rastem. I onda ti dođe račun za struju. O, gospode, hvala ti. A, gospode, šta? E, e tu rasteš, tu rasteš. Ne kroz ovo hvala ti, gospode, nego doviš račun za struju, pa te zove mama, pa ti žena nešto kaže što ti se ne sviđa, pa ti djeca nešto razbiju. Tata, kako je dobar ovaj ključ, pa ti napraviš traftu po autu. Napiše ti na auto, tata, volim te. Super, to je trening za živce. Da. Ali čujte ovo, psalam 34.20, ovo naučite na pamet. Mnoge nevolje ima pravednik, ali ga Bog od svih izbavlja. Znači, mnoge ne, ne jedno, mnoge nevolje ima pravednik, ali ga Bog izbavlja od svih nevolja. Druga stvar je, kroz tvoje padove ustanja, Bog te čini savršenim, kompletnim i bez mane. To je to moguće? ajte kako? Kroz naše padove ustanja, Bog nas čini savršenima, kompletnima i bez mane. To znači, tako da tvoje srce u svemu bude kao njegovo i da tvoj um bude nepodijeljen kao što je njegov. U Bibliji se osoba s takvim srcem i umom zove tamim. Čemo si zadnji reći tamim. tamim? Tamim, m. M, m, tamim. Kao mama, tamim. Pasto ovo. Numerička vrijednost, brojčina vrijednost riječi tamim je 490. Tamim, i sad dolazi Petar kod Isusa. Koliko puta da oprostim onom koji izgriješi protiv mene? Sedam. On kaže, ne sedam, nego sedamdeset puta sedam. Sedamdeset puta sedam je četiristo devedeset. Ne pitam ja tebe, a čekaj, šta da mu oprostim sada? Ajde, ajde oprostit ću Ne, ja te ne pitam to. Ja te pozivam da počneš živjeti život opraštanja. Život opraštanja. A život opraštenja može živjeti samo onaj koji je razapio svoje tijelo na križ. Sa svim njegovim strastima i poždama. Samo ta riječ kad kažeš strastima i poždama u našem prirodu, svi misle na seksualne strasti i nekakve požde, ali to veze s tim nema u prvom redu. Nego sa svim njegovim strastvenostima riječ u izvornom tekstu znači teške emocije. Gorčina, ljutnja, bijes, razočarenje. Ono kada razapni to sve prijatelje. I živi život opraštenja. I kad postanemo tamim, dolazimo do ovog trećeg, onda ulaziš u šabat. U sedmi dan. U odmor od samog sebe. Jao. Bez trvenja, bez ono ljubomora te grize, pa te ovo ide na žicu. Ono, Isus je na križu totalno, ne, ono, znači ono, stojiš i gledaš gledaš tu rulju i misliš, ne da ne mogu ništa, nego i ne želim ništa. Jednostavno imam totalni mir. Ušao si u svoj počinak. Ušao si u svoj mir. Ušao si u svoj mir. Živiš snagom uskrslog života. Živim, ali ne više ja, nego on živi u meni. To je tajna uskrslog života. Padne li pravednik i 7 puta, evo, s tim smo gotovi. salmo proročanstvo, samo da znate, ide i puno dalje od ovoga. Ali evo, ja ću samo to ovako baciti čisto da vam to negdje ostane. Uh, padne li pravednik i 7 puta, on ponovo ustaje. Hebrijska riječ ponovo ustaje kum. Kum znači ustati od mrtvih. Također. Talita kum. Znate svi tu riječ. Djevojčice, ja ti kažem ustani. Isus je uskrisio mlado, Ustani ponovo. Znači kum, ustati, pravednik ako padne ustaje, a riječ pasti također znači umrijeti. Ako pravednik umre, da vam kažem, on neće ostati u boravištu mrtvih. On će uskrsnuti to je pravednička nada, to je pravedničko uzdanje. Nema šanse da pravednik propadne. Boži pogled na pravednika je radikalan. Radi... Pravednik ne može propast, nikada. Kad god je, čak kad smrt stane pred njega, on vidi s druge strane uskrsnuće. Nema šanse. Talita kum. Djevojčice ustane. Ili talita na aramejskom znači janje malo. A izvedenica je i od riječi talit što je molitveni šal. Kao da Isus bacio svoj onaj molitveni šal na nju i rekao, djevojčice, pod ovim molitvenim šalom ja ti kažem ustani. Talita kum, ponovo ustani, uskrsni iz mrtvi. Tako da pravednik, ako i sedam puta padne, ako i umre, on ponovo ustaje. Zaista, zaista kažem, ko umre ako vjeruje u mene, ako i umre, živjet će. Ivan 11 i tako dalje. David čak kaže, nećeš mi ostaviti dušu u podzemlju, niti ćeš da da tvoj pravednik truleži ugleda. To je pravedničko uzdanje. Ok, još jednu rečenicu. Ne mogu bez nje. Padne li pravednik i sedam puta on ponovo ustaje. Jedna stvar za koju nikom ne bi volio da se dogodi bilo kome od nas. Okay. Mi vrlo često znamo ljude diskvalificira zbog njihovih padova. Tako. Svako od nas. Neki put upadneš u zamku i čovjek padne, ustaje, padne, ustaje, padne, ustaje. E, sad mi te dosta i diskvalificiraš To je problem. Jer kada ljudi padaju i ustaju i kad ljudi padnu, mi ih dis diskvalificiramo, oni više ne ustaju. Kad neko padne, a ti ga diskvalificiraš, taj više ne ustaje, a ti si postao doktor za abortuse. Svaka čast. Svika razmišljao o tome. Da si možda abortirao nečiju priliku da ponovo ustane i da ga je Bog htio provesti kroz to, da bi ga doveo tamo negdje, ali smo ga mi diskvalificirali zbog toga nikad nije stigao tamo. Ja ne bih volio da iko od nas ikada postane doktor za abortuse. Da vam kažem, nikad nemojte stati za grijeh, nikad nemojte podržati grijeh, nikad se nemojte složiti s grijehom, ali nemojte nikad diskvalificirati nekoga. Ako možete, podignite čovjeka. Ako treba, opomenite ga ukorite ga, disciplinirajte ga, ali nemojte ga diskvalificirati. Zadnji stih, izreke 4.18, staza pravednika je kao svitanje zore koja je jasnija sve do potpunog dana. Amen. Mogu bi o ovom pričati sad, sad vremena. Svitanje zore u Bibliji je probuđenje, dolazak Isusa Krista. To su sve neke konotacije koje se vežu u svitanje zore. E, to je nešto najljepše. Ljudi gledaju zalazak sunca, ja nikada. Ja uvijek gledam izlazak sunca. Mene fascinira izlazak. Ja gledam da sunce izlazi, ja sam lud. U, uh, ne pozdravljam sunce da me ne bite krivo shvatili. Ono, di si sunce? Ko neki, nemojte pozdravljati sunce, pozdravite Isusa koji je iznad sunca. Amen. Ali kad sunce izlazi, ja volim kad sunce izlazi. Ono, svitanje, a pravednikov život je ko svitanje zore. I sve sjajni I sve sjajniji dok potpuno ne zavlada u danu. I dok ne dođe iz ove noći, mi ne pređemo u dan. Noći ne samo u našoj zemlji, ne samo u našem gradu, Noć je svugdje u svijetu danas. Ali mi ćemo iz, ovih, iz ove ponoći izaći u, u svjetlo dana. Slažite se s tim. Zato što smo mi svi ovdje pravednici. U Kristu Isusu. Ako si u Kristu, onda si pravedan zbog Krista, ne zbog sebe. Amen. Haleluja. Isuse, hvala ti za tvoju riječ. Hvala ti što je pravednička staza kao svitanje zore. Hvala ti za pravedničko uzdanje. Hvala ti što je tvoj pogled na pra... Zašto si nam uopće donio dar pravednosti? Zato što si znao da je pravednik neuništiv. Da pravednik ne može propasti. Da pravednik ako i padne sedam puta, on ustaje. On se usavršava. On postaje sve bolji, sve pravedniji. On postaje sve više nalik tebi. Njegov um sve više funkcionira kao što funkcionira tvoj um njegovo srce postaje onako kakvo je tvoje hvala ti za pravedničku stazu hvala ti za te dane stvaranja u kojima, nam, kojima nas stvaraš i oblikuješ da budemo tvoji sinovi i čeri. mi padamo i ustajemo gospodine oprostiram kad god smo nekog diskvalificirali jednostavno Riječi koje su izgovorene ne možemo povući više nazad, ali ih možemo poništiti pred Tvojim licem. Žao nam je svaki put, gospode, kad smo nekoga diskvalificirali svojim riječima, stavovima, ponašanjem, oprosti nam za taj grijeh, da ne bi se i sami našli diskvalificiranima. Oče, želimo milost navještamo milost molimo za milost oče i pozivamo sve pravednike koji su zaglavili u nekom grijehu da nikad ne koriste tvoju milost kako bi opravdali život u grijehu nego da koriste tvoju milost kako bi pobijedili i nadvladali grijeh u svom životu i kako bi živjeli u pobjedi zato si dao milost blagosiljam tvoju milost u našim srcima blagosiljam tebe koji si lav iz judinog plemena ti nisi samo janje ti si lav oče mi blagosiljamo urlik Isusa Krista, urlik lava iz judinog plemena. Mi taj urlik blagosiljamo našim životima da ustanemo u Tvojoj pravednosti. Bože, da zavladamo životom, jer pravednik vlada životom, vlada okolnostima. Slavimo Te, hvalimo i častimo. I da se vratim na prvi pad, molim Te da niko od nas više ne pada u pasivnost. Bože, da ne bježimo od ratova svojih u koje si nas Ti pozvao da se ne bi spetljali u svoje vlastite ratove s vjetrenjačama ili još gore da nas neko ne bi uvuko u svoje vlastite ratove. Želimo biti tvoje bitke. Želimo biti u poslanju. Aleluja. Ko služi, neka služi veselo. Ko ima dar milosrđa, neka čini milosrđe. Ko pjeva slavi, neka slavi gospodina dan i noć. Ko dobro propovijeda, ko ima dar, nek propovijeda. Ko prorokuje, neka prorokuje. Svako ko ima dar, svako ko ima karizmu, svako ko je primio poziv od gospodina, neka radi ono na što ga je gospodin pozvao. Neka bije svoje bitke, neka ostvaruje proboj. Blagosiljamo te gospodine Isuse. Hvala ti. Hvala ti Isuse. Amen. Amen. O Bože moj.